Upravo je na sjednici Vlade donesene dvije odluke o prihvaćanju sporazuma o razumijevanju i podršci između Vlade Republike Hrvatske i Zagrebačke nadbiskupije s jedne strane i s druge strane takvog istog sporazuma između Vlade Republike Hrvatske i Grada Zagreba. Sa ta dva sporazuma omogućava se s jedne strane rekonstrukcija stadiona Maksimir, a koji je objekt od nacionalnog interesa i definiran kao sportska građevina od nacionalnog interesa zajedno sa stadionom Poljud u Splitu, a s druge strane rješavajući po zahtjevu Zagrebačke nadbiskupije za povrat imovine oduzete za vrijeme bivše jugoslavenske komunističke vladavine, omogućava se Zagrebačkoj nadbiskupiji kao kompenzacija za oduzeto zemljište izgradnja prije svega vjerskih objekata, odnosno crkava, na području 10 lokacija za koje je zemljište planirano da nedostaju za obavljanje potreba Zagrebačke nadbiskupije. I na tim 10 lokacija planirana je izgradnja crkava i to u onim gradskim četvrtima ili župama gdje za to ne postoje primjereni vjerski objekt. Potpisivanjem tog sporazuma s jedne strane će crkva povući sve svoje zahtjeve koji se odnose na povrat imovine u dijelu Maksimira, a radi se o iznimno velikoj površini oko 300.000 kvadrata, odnosno 30 hektara. I time će se skinuti to ograničenje koje je definirano u zemljišnoj knjizi kako bi se moglo ići u rekonstrukciju dogradnju i izgradnju stadiona u Maksimiru vlasništvu privatnih osoba, a jedna lokacija je u mješovitom vlasništvu i Grada Zagreba i privatnih osoba. Država koja je dužna prema zakonu o povratu imovine oduzete za vrijeme bivše jugoslavenske komunističke vladavine obešteti te podnositelje zahtjeva, pa i u konkretnom slučaju u Zagrebačkoj nadbiskupiji preuzima na sebe ono što je zakonom i naloženo, a to je da rješava te imovinsko-pravne odnose. Pa ćemo sporazum između Vlade i Grada Zagreba utvrditi način rješavanja lokacija koje su u vlasništvu Grada Zagreba na način da ćemo to zemljište kompenzirati, nadomjestiti drugim građevinskim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske. Što se pak tiče privatnih osoba koji su vlasnici nekretnina na lokacijama predviđenim za izgradnju crkve, mi smo već te naše sugrađane i kontaktirali i najavili smo da ćemo jasno u procesu procjene vrijednosti nekretnina te naše sugrađane isplatiti za vrijednost njihovih nekretnina. Kada te nekretnine koje su danas u vlasništvu Grada Zagreba ili u vlasništvu privatnih osoba prijeđu u vlasništvo Republike Hrvatske, Republika Hrvatska će im temeljem ovog sporazuma predati u vlasništvo Zagrebačkoj nadbiskupiji koja će potpisom ugovora već ranije, dakle trenutkom potpisa ugovora, povući svoje zahtjeve za povratom imovine koja im je oduzeta, a upravo na lokaciji Maksimir, odnosno danas je danas izgrađen Maksimirski stadion, Dinamov stadion. Ono što želim reći još da je nakon što je ta imovina oduzeta Zagrebačkoj nadbiskupiji upisan u zemljišnim knjigama Grad Zagreb, ali je Grad Zagreb 60. godina taj kompleks ne samo stadiona, nego i područja predao na korištenje u prometnom klubu Dinamo.